Ovdje smo kako bi podsjetila Vladu Republike Hrvatske na implementaciju konvencije. Naime, konvencija je ratificirana 13. travnja, a od tada do današnjeg dana ubijene su tri žene. Sinoć se desio zadnji slučaj. Stoga nastupam ovdje kao sluškinje kako bismo podsjetili Vladu na implementaciju, isto tako kako bismo zahtijevale hitnu i bezrezervnu implementaciju, jer ponavljamo, dok mi ovdje stojimo, žene ginu. Unatoč zabrani pristupa, neki dan smo svjedočili slučaju gdje je muškarac s nožem izbio u smrti svoju ženu, čime mislimo da postaje jasno kako je potrebno unaprijediti mehanizme zaštite žena od nasilja, dakle implementirati Konvenciju Vijeća Europe o zaštiti i sprječavanju borbe protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji.